Ne stišavaju se reagovanja iz Srpske na sastanak bošnjačkog člana predsjedništva Denisa Bećirovića i ratnog komandanta 5. korpusa takozvane armije BiH Atifa Dudakovića, koji je optužen za ratne zločine nad Srbima. Iz Saveza logoraša Republike Srpske traže izmještanje njegovog slučaja iz nadležnosti suda BiH, jer ne vjeruju da će pravda biti zadovoljena. Na sastanak Bećirovića i Dudakovića predstavnici međunarodne zajednice u BiH i dalje ćute. Sudski postupak koji se vodi protiv Atifa Dudakovića predstavlja farsu pravosuđa BiH i međunarodne zajednice, poručio je ovo predsjednik Saveza logoraša Republike Srpske Anđelko Nosović. Srpski narod nema povjerenja u pravosuđe BiH i zbog toga srpski logoraši traže da se ovaj slučaj izmjesti iz nadležnosti suda BiH, Jasan je Nosović. Lično mislim da tu nema pravde, da sud BiH neće osuditi Dudakovića i moje lično mišljenje je, ako ima mogućnosti pravne da se ovaj predmet izmesti iz suda BiH, jer ovdje sigurno neće biti presuda. Atif Dudaković već odavno je trebao biti na izdržavanju zatvorske kazne, da istraga za ratni zločin u BiH ne traje 30 godina, kaže poslanik u predstavničkom domu Milan Petković. Kaže da je BiH zemlja apsurda u kojoj je ponos sastati se i slaviti ratni zločin sa optuženim. Da je on u pritvoru gdje treba da bude, on se ne bi mogao sastati sa Denisom Bećirovićem, davati njemu savjete i instrukcije šta da radi i kako da radi. Šta više, Atif Dudaković bi trebao da bude već na dugogodišnjoj kazni zatvora, izdržavanju kazni zatvora za sve one zločine koji su počinjeni pod njegovom komandom. Podrška Bećirovića ratnom komandantu 5. korpusa takozvane armije BiH, koji je optužen za zločine nad Srbima u Krajini, je morbidna i vrlo direktna prijetnja srpskom narodu, kaže član predsjedništva SNSD-a Staša Košarac. U usijanim i radikalnim glavama Bećirovićevih sljedbenika krivci su uvijek Srbi, a revizija istorije im je uža specijalnost. Znate li možda za dječaka Slobodana Stojanovića iz Donje Kamenice kod Zvornika? To 12-godišnje dijete izmasakrirala je pripadnica takozvane armije BiH, armije za koju tvrdite da je časna, sram vas istit bilo. Sastanak Bećirovića sa Dudakovićem u vrijeme obilježavanja stradanja Srba u zločinačkoj vojno-policijskoj akciji Oluja govori da su za političko Sarajevo ratni zločinci koji ubijaju Srbe heroji, ocijenuje politički analitičar Stevica Deđanski. Posle Dudakovića ja očekam da se sretne i ljubi sa Naserom Orićem. Cilj njihovog postojanja, bavljenje politikom, jeste da Srbi nestanu. Zvaničnici zapadnih zemalja i predstavnici Evropske unije u BiH nisu se oglasili povodom skandaloznog sastanka Bećirovića i Dudakovića. Atifa Dudakovića i 15 pripadnika 5. korpusa takozvane armije BiH optužnica tereti za ubistvo više od 300 Srba, među kojima je najviše civila, uglavnom starije životne dobi.